Posjetili smo centar za korisnike Komunalnog društva vodovod i kanalizacija Rijeka. Centar je otvoren 2023. godine kako bi pružao različite usluge i informacije građanima koji koriste njihove usluge u Rijeci i okolici. O radu centra razgovarali smo s voditeljicom korisničkog centra Alidom Domjan. Korisnički centar je projekt uprave društva zamišljen kao središnje mjesto komunikacije društva s korisnicima, građanima i ostalom zainteresiranom javnosti, a pokrenut je s ciljem unapređenja korisničkog zadovoljstva i praćenja rada službi društva. Nakon probnog razdoblja u studenom i prosincu 2022. godine centar je započeo s radom 1. siječnja 2023. te trenutačno zapošljava 4 radnika, 2 referenta u pozivnom centru, jednog samostalnog referenta i voditelja korisničkog centra. Doznali smo koji su najčešći upiti građana i kojim se sve kanalima komunicira s korisničkim centrom. Korisnici nam se obraćaju s različitim vrstama upita, zahtjeva, prijava, predmetima složenje naravi u čiju su obradu uključene različite službe društva. Primaju se upiti različitim komunikacijskim kanalima, pozivom na telefonski broj 353-222, dostavom upita na adresu Dolac 14 Rijeka, također putem elektroničke pošte na e-adresu korisnicki.centar, manki.kdvik-rijeka.hr, te također i telefaksom, dok je predaja podnesaka moguća i na blagajni društva, i to svakog radnog dana od ponedjeljka do petka od 7 do 14 sati. Voditeljica nam je otkrila i koji je glavni cilj korisničkog centra. Korisnički centar je pokrenut s ciljem olakšavanja komunikacije sa svim vrstama javnosti, veće dostupnosti društva te pružanja kvalitetne i transparentne javne usluge. Svim upitima upravlja se sustavno i organizirano putem jedinstvenog programskog rješenja, a osim što je na raspolaganju našoj vanjskoj javnosti, također centar predstavlja i svojevrsnu platformu za podršku drugim odjelima i službama u društvu, čije pozive zaprima i evidentira. Velikim obimom zaprimljenih predmeta, centar se pokazao kao neophodan dio sustava Komunalnog društva vodovod i kanalizacija Rijeka. U 2023. godini ukupno je zaprimljeno 14.745 predmeta, te je obrađeno njih 14.808. Dakle, tu su uključeni predmeti koji su zaprimljeni pred sam kraj 2022. godine, a obrađeni su početkom 2023. što iznosi stopu realizacije od 99%. Građani i korisnici uglavnom nam se obraćaju sa zahtjevima, raznoraznim zahtjevima, pogotovo zahtjevima iz domene korisničkog odnosa, također upitima za informacijom. Informacije su raznolike, vezane uz prekide u isporuci vode, lokacijama izvođenja radova, investicijama koje provodimo, te također postupcima koji se vezuju uz naše poslovanje, uz dostavu zahtjeva i popratne dokumentacije, a također ponekad se obraćaju i sa zahtjevom za nekakvim savjetom. Treća kategorija predmeta koju zaprimamo su prijave. U prvih 6 mjeseci 2024. godine ukupno smo zaprimili 11.025 predmeta, te je obrađeno njih 11.009. Ovdje su također prednjačili zahtjevi iz domene korisničkog odnosa, upiti za informacijom te prijave. Kako izgleda komunikacija korisnika s korisničkim centrom, otkriva nam Jelena Zorić-Domitrović, samostalni referent korisničkog centra. Znači, korisnički centar dnevno zaprimi oko 100 poziva. Pozivanjem korisničkog centra korisnik se u svakom trenutku može informirati o statusu svog predmeta. Isto tako može nadopuniti već upućeni nam zahtjev. Po primitku upita ili zahtjeva korisnik se na adresu elektroničke pošte ili na mobilni uređaj putem SMS-a obavještava o tome, odnosno dobiva potvrdu o primitku predmeta i njegov evidencijski broj. U slučaju zauzetosti telefonskih linija, pozivatelj se o tome obavještava automatiziranom porukom, kao i o redoslijedu čekanja, i ukoliko nije u mogućnosti pričekati na prvog slobodnog operatera, upućuje ga se na biranje broja 2 kako bi ga djelatnici korisničkog centra mogli povratno kontaktirati, te na taj način, znači, pozivatelj ne treba opetovati svoj poziv, budući da će se na njega odgovoriti istoga dana u najkraćem mogućem roku.
Navedenim organizacijskim rješenjem smo osigurali da se svi pozivi upućeni prema društvu adekvatno evidentiraju i urudžbiraju putem informacijskog rješenja, te dostave na daljnje postupanje i rješavanje nadležnim stručnim službama. Dobar dan, korisnički centar, Iva je pri telefonu, kako mogu pomoći? A koje sve informacije može dobiti korisnik u komunikaciji s korisničkim centrom, otkriva nam Iva Devčić, referent korisničkog centra. Evo, u izravnoj komunikaciji sa referentima korisničkog centra javnost se svakodnevno informira o našim uslugama i aktivnostima našeg društva, također planiranim radovima, prekidima u isporuci vode i na kraju dobiju i korisne savjete. Uvijek nam je drago kada možemo pomoći našim korisnicima, kada ih možemo ispravno uputiti i informirati, te kada su zadovoljni kvalitetom pružene usluge.